U bespućima sibirskih prostranstava hrane je vrlo malo. Nešto sam uspio preživjeti hraneći se samo borovim iglicama i korijenjem kaktusa. Zato sam se morao uputiti na put do obližnje rijeke gdje sam se nadao uhvatiti golim rukama nekoliko riba. Nakon 30 km pješačenja, moji koraci su ostali jednako elegantni. Nikakva hladnoća snijega me nije mogla spriječiti u tome da ja dođem do svoga cilja. Hrana je potrebna, ja moram jesti. I sreća koju možemo vidjeti na mome licu svjedoči o tome da sam stigao do cilja. Neustrašivi pogled, odlučan, govori o tome da sam spreman za sve iskustva koja mi nudi ova divljina. Na sreću, moj povez oko glave, koji sam nabavio od jednog turskog trgovca bijelom tehnikom, će mi pomoći da izdržim ove nevjerojatno niske temperature. Vrijeme je. Rive prolaze, a ja ih moram uhvatiti. Zadnji pogled prema unazad i polako se počinjem spuštati u ledenu hladnu vodu. Temperature vode nije toliko niska, samo oko -10. Ali kako sam ja bio iskusan i trenirao sam u kampovima KGB-a, ovo je prava limunada. Moram spomenuti da su današnje ribe lukavije nego ikada prije. Spremne su prepoznati opasnost kada god se ona pojavi i prije nego što se pojavi. Zato ću ja varkama da sam nesiguran u vodi i da se utapam, polako ću ih privući i nasamariti i na kraju uhvatiti ako bude bilo sreće. Ništa mi ne znači temperatura vode. Evo ga, evo tu je jedna je, nažalost je pobjegla. Ali evo i druge, evo je, imam je. I ona isto pobjegla. Nažalost, nisam uspio. Ribe koje su ovdje prošle nastavit će živjeti, a ja ću se morati zadovoljiti večerom od borovih iglica i kaktusovog korijenja. Malo ću se odmoriti uz ovo stablo, a onda ću polako krenuti kući neobavljena posla.